Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večeras, na zahtjev mnogih gledatelja Bujice, govorimo o strašnom slučaju političkog progona Marijana Živkovića. Gospodina Živkovića, koji je dva sina, Marka i Nikolu, dao za Hrvatsku, sada progone sudovi od Pule do Vukovara. Pročitat ćemo mi imena članova sudskog vijeća iz Pule, jer o tome se baš ne piše, a u prilogu koji ćete vidjeti na početku emisije vidjet ćete i bezobrazluk sutkinje u Vukovaru Mire Rajš. No prije toga, evo, pozdravit ću goste koji će govoriti o tom slučaju. S nama je u studiju Bujice saborski zastupnik HDZ-a, gospodin Stevo Culej Stiv. Gospodine Culej, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i svim gledateljima i drago mi da sam ovdje. S nama je i gospodin Nikola Kajkić, predsjednik Nacionalnog sindikata policije MUP-a Republike Hrvatske, ujedno i suspendirani istražitelj srpskih ratnih zločina u Vukovaru. Gospodine Kajkiću, dobra večer i vama. Dobro večer. Danas smo svi čuli, zapravo oni koji gledaju društvene mreže, o tome ćemo nešto više u petak, kako predsjednik HVIDRA-e kaže da bi političko samoubojstvo bilo kada bi raskinuo koaliciju sa SDSS-om, HDZ i to Plenkovićev. O tome ćemo nešto više u petak, a sad idemo na uvodni prilog pa da vidimo do kuda dovodi taj savez, ta hrvatsko-srpska koalicija. Sada ćete vidjeti progon, zapravo kronologiju progona Marijana Živkovića, a u kasnim prilozima imamo i ekskluzivni razgovor sa gospodinom Živkovićem, kojeg su naše kamere danas posjetile kod njega doma u Vukovaru. Pogledajmo. Otac dvojice hrvatskih vitezova, Marka i Nikole, koji su svoje živote dali za domovinu, Marijan Živković, ponovno je izveden pred sud u Vukovaru. Trebali bi mu dati odlikovanje, ali nažalost izgleda da je on državni neprijatelj broj jedan, pa ga se mora po svaku cijenu osuditi. Sudi mu se radi razbijanja ćiriličnih ploča, a državno odvjetništvo tereti ga za ukupno 3 kaznena djela, zbog kojih bi mogao dobiti i do 12 godine zatvora. Time samo izložimo gospodina Živkovića kaznenom progonu za 3 kaznena djela, od koji možda neka i nije počinio. Neka. Ne znam što ih hoćete reći, ali ne mogu neka. Ne mogu profesionalno. Pa ja govorim profesionalno. Ja ne mogu to profesionalno obraniti, ja to ne mogu probuditi. Ja govorim u odnosu na stanje predmeta i na stanje do sada predloženih. Mi imamo 2 nalaza suprotna. Što ćemo sad? Ubojice Marijanovih sinova nikada nisu izvedeni pred lice pravde, ali Hrvatska zato sudi njihovom ocu. Niko nije odgovarao, možda čak i Vukovarom šetuću moji sinova ubojice. I to je naša stvarnost. Iz Vukovara su išli njih nekoliko da dobiju avione na Batajnici, da bacaju bombe. Živu danas u Vukovaru. Živu u Vukovaru. A jedan tu iz Borova naselja je bacio, on je prvi bombardirao školu. Bombardirao školu, pa je bombardirao punkt gdje smo mi navukli one vagone na rampi, pa je bombardirao našu policiju na silosu u Bršadinu. I pošao je preko ovoga Bogdanovaca i tamo su ga srušili. I pobjegao je u Trpinju, u Pačetin, iz Pačetina u Trpinju i onda u Borovo selo i došao i sve ispričao mom sinu Saša Ačimović, prvi. Prvi je on bombardirao Borovo naselje. Na prvom suđenju 2016. godine Marijan Živković bio je oslobođen. Međutim, država s takvom presudom nije bila zadovoljna, pa se DORH žalio. Županijski sud u Puli odlučio je da se politički progon Marijana Živkovića nastavi. Mi imamo ovdje puno ljudi koji bi trebali odgovarati krivično za nekakve stvari koje su se događale i koje su radili 1991. godine. Nažalost, pravosuđe to ne želi ili državno odvjetništvo ne želi protiv tih ljudi podignuti optužnicu ili čekaju da poumiru ti ljudi ili da nestanu svjedoci, a s druge strane ovdje se progoni nekoga koga, kažem, stvarno ne bi trebalo progoniti. Po meni, on je štitio ustavni poredak i trebalo bi ga nagraditi.
18. rujna ove godine u Vukovaru je održano ročište na kojem je sutkinja Mira Rajš doslovce ponizila ponosnog oca Marijana. Gospodin Marijan Živković, vi ste bili tamo gdje ste bili. Sami ste se stavili u situaciju da sad budete ovdje. I molim vas, nemojte patetično nastupati. Sama sutkinja, gospođa Rajš, morala pridržavati ako ničeg drugog, onda bar osnovnih pravila pristojnosti. Nekakvog civilizacijskog ponašanja. Ali molim vas, sinovi se žale u tišini. Nemojte njihova imena ovdje po sudnici. Sinovi se žale u tišini. I kodeks sudačke ponašanja obvezuje da takve stvari si ne može dozvoliti. Nevjerojatno je da osim dakle ovog propisivanja načina kako će neko žalovati za svojim voljenima, a pogotovo gospodin Marijan Živković za svoja dva sina, je uz to zapravo maltretirala sve koji su bili u tom trenutku na raspravi. Zbog suđenja Marijanu Živkoviću ponovno rastu napetosti u Vukovaru. To je sramota hrvatske države da je uopće došlo do ikakvog sudskog ročišta i pravosudnog progona. To samo pokazuje koliko naše institucije, ali čelni ljudi tih institucija, pa i članovi vlade u biti ne rade svoj posao. Od gradonačelnika Penave Hrvati očekuju novi prosvjed, kao što je i obećao prije godinu dana. Za mene bi prosvjed drugi jedino imao smisla da se pretvori i zapravo da se pokrene koliko god sad neko se možda i uplašio, ali bukvalno revolucija, budući da napeto je vrijeme pred nama idući godinu dana. Puno pitanja u političkoj domeni, jako je osjetljiva tema, jako se smo sve ovo vrijeme bježali od toga da na nikoj način ovu problematiku koja je, kako sam rekao i onda, iznad bilo koje politike i stranačke neke stege, pitanje ratnih zločina, pitanje nestalih osoba. Bez obzira na to hoće li do prosvjeda doći ili ne, ostaje činjenica da hrvatska javnost podupire Marijana Živkovića, da većina naših ljudi nema povjerenja u takozvano hrvatsko pravosuđe i da se ovim skandaloznim političkim suđenjem nastavlja velikosrpska agresija na grad heroja. Gospodine Culej, što kažete vi na ovo kad sutkinja u Vukovaru Mira Rajš kaže da se Marijan Živković ponaša patetično, citiram, i da bi, i ona mu sugerira, docira mu da bi trebao žalovati u tišini? Pa ona je ipak jedna starija osoba koja bi trebala imati životnog iskustva i empatije, posebno ovoga, jer su oni tu, mogu reći skoro pa da su u istim godinama, ali očito da je nešto duboko utjecalo na nju, pa da ona u ovome, u toj svojoj raspravi sugerira njemu kako će se on ponašati, a on se ponaša onako kako je odgojio svoje sinove. Da se bore i da brane svoju državu, a kao što su oni branili hrvatsku državu, tako i on brani uspomenu na svoje sinove, da je pravda zadovoljena u slučaju njegovih sinova i svih drugih hrvatskih sinova, ne bi Marijan nikada uzeo čekić, nego bi šutio i sjedio kod kuće. Nija ne bi nikada se bavio pravosuđem, ni došao do Hrvatskoga sabora da mi nije brat nepravedno, mučki, podmuklo ubijen. I kad sam vidio da institucije ne rade svoj posao, morao sam preuzeti stvar u svoje ruke, jer oni ne rade svoj posao. Vi ste preuzeli stvar u svoje ruke i u tim vukovarskim događanjima. Vi ste zapravo saborski zastupnik koji ima presudu zbog događaja u Vukovaru. Ja sam isto u tom postupku gdje mi je postupak vraćen na početak. Promijenilo mi se naime sutkinja, koliko sam čuo. Pa ćemo vidjeti kako će to cijela ta priča završiti. Zanimljivo je to sa promjenama sudaca. 2016. godine, dragi gledatelji, Marijan Živković bio je oslobođen. Tada su rekli da je u trenutku počinjenja navodnog dijela bio privremeno neubrojiv. To je opet citat. A onda, umjesto da stvar ide na županijski sud u Slavoniji, stvar ode, žalba državnog odvjetništva ode u Pulu. I što se događa u Puli gdje znamo da postoji pravosuđe
koja je u sprezi sa IDS-om i koja štiti tamo lokalne političke kriminalce, onda tamo kažu usvajamo žalbu državnog odvjetništva i ponovo treba proganjati Marijana Živkovića. Ne smije Marijan Živković koji je dao dva sina za Hrvatsku biti slobodan u Hrvatskoj, nego ga se treba progoniti. I s obzirom da svi spominju sada sutkinju Miru Rajš, ja ću pročitati imena članova sudskog vijeća koje je na Županijskom sudu u Puli donijelo odluku da se Marijana Živkovića i dalje treba politički progoniti. Predsjedavajuća vijeća bila je sutkinja Edvina Draguzet Sujević, piše se sa CH. Članice vijeća, odnosno članovi, bili su Sena Miđić, Putigda i Dorijan Dolanec Kujundžić. Svi imaju po 5-6 prezimena, ko će to sve nabrojati. No nije vrijeme za šalu. Neka ljudi znaju tko proganja Marijana Živkovića. Gospodine Kajkiću, u prilogu smo čuli i izjavu Marijana Živkovića. Malo kasnije ćemo vidjeti razgovor s njime. Vi ste danas bili s njime u Vukovaru i on je i u nazočnosti vas izjavio pred kamerama, zapravo imenovao Sašu Ećimovića kao osobu koja je bombardirala Vukovar, škole u Vukovaru, položaje hrvatske policije. Gospodin Živković tvrdi da on živi u Vukovaru, da je dostupan. Tvrdi isto tako da su ubojice njegovih sinova također dostupne hrvatskom pravosuđu. A on je na sudu i proganjan radi razbijanja jedne ploče. Vaš komentar. Ja sam bio neki dan i ispred općinskog suda u Vukovaru i dao podršku mom prijatelju, mi ga inače zovemo Čika Marijan, i podršku i suosjećanje s onim što se njemu događa i ovo što proživljava, nažalost, u 80. godini života. Uzmeću u obzir onu žrtvu koju on dao i njegova obitelj, dva sina, još uvijek moramo znati jednog sina, on još uvijek traži. Poginuo je 17. rujna 1991. godine kao hrvatski policajac na mitnici u Vukovaru, u zasjedi. Vjerojatno su njegovi ubice ili ubojice žive u Vukovaru ili okolici. Međutim, još i uvijek tijelo tog čovjeka ili pokojnog sina nije pronađeno. Oni još uvijek pate i oni njegova supruga i suosjećaju i teško im je. Kada ste spomenuli da taj Saša Ćimović još uvijek živi u Vukovaru ili u okolici Vukovara, pa nažalost mi se evo, svi zajedno susrećemo svaki dan s takvim činjenicama. Vi ste bili prisutni, ja ću sam malo otići u širinu ako mi dozvolite, da je premijer Andrej Plenković i njegov prvi ministar Davor Božinović su osnovali radnu skupinu za istraživanje ratnog zločina. Nositelj te radne skupine je bio izvjesni Robert Hruškar, na čiju kriminalnu prošlost sam ja upozoravao i zlouporabu položaja koju on radio kao policajac, ozbiljne zlouporabe. Vi ste čak 1. svibnja ove godine obavijestili ministra Božinovića u jednom pismu o postojanju masovnih grobnica na području Vukovara. Je li išta poduzeto od tada? Reću vam i zato, ali moram reći. 1. srpnja, vaši gledatelji, hrvatska javnost mora znati, 1. srpnja ove godine su preko noći tog čovjeka smijenili i poslali na drugo radno mjesto, na liniju, na puno lošije kao radno mjesto u ravnateljstvu. On trenutno ubire plaću oko 17.000 kuna. Kaznili su ga iz nekog razloga. On više nije voditelj radne skupine. Ja bih to tako rekao, ta radna skupina se sad i raspala. Oni u godinu dana ili u 14-15 mjeseci ili 18 koliko ta radna skupina postoji, su procesuirali, znate koga, Spasoju Petković Štuku za ubojstvo, navodno ubojstvo Jean-Michel Nicoliera na području poljoprivrednog dobra Ovčare. Ja ovdje javno kažem da je upitno da je taj nesretnik ili četnik Spasoje Petković Štuka ubio Jean-Michel Nicoliera. Imate drugčije podatke? Ja sam s njim razgovarao u Rumi. Dobro, ali zašto biste mu vjerovali? Pa postoji svjedoci drugi koji su bili prisutni kad se to događalo. I oni što tvrde? Pa oni tvrde da ubojica još uvijek živi u Negoslavcima. Strašno. A dajte mi recite, šta kažete na onu predstavu, nismo je komentirali. Jedino što se dogodilo od prosvjeda u Vukovaru u godinu dana, bilo je ono uhićenje jednog člana gradskog poglavarstva i još jednog okupatorskog bivšeg
vojnika koji su privedeni bez lisica na rukama. Važno da, da se kad se privodi, ne znam, Bedlu Boys, onda im se stavlja lisica, ali kad se prevodi četnike u Vukovar, onda im se ne stavlja. Budite sigurni da bi policijski službenici sigurno te zločince vezali. Međutim, očito je da je došla uputa sa više razine da ih se ne veže. Znači, sigurno bi oni bili vezani prilikom sprovođenja, budući da im i zakonske obveze i pravilnici u postupanju policijskih službenika u takvim prilikama nalažu da takve osobe vežu, s obzirom da se oni terete za teška ratna. Ali oni su i pušteni u međuvremenu iz pritvora. Ja sam evo neki dan bio na kavi s prijateljima nakon proslave obilježavanja 204. brigade. Sjedili smo u centru. Baš je preko puta nas išao na bankomat, dizao novac i vraćao se na posao u gradsko poglavarstvo. Taj osumnjičeni za ratne zločine. Da, da, da. Krasno. Gospodine Culej, prošlo je godinu dana od prosvjeda na kojem ste vi bili, bez obzira što su vam u vodstvu stranke, jednom dijelu vodstva vaše stranke, HDZ-a, zamjerili. Vi tu niste kalkulirali nimalo, išli ste na prosvjed u Vukovar. Što mislite, ima li razloga za prosvjed u Vukovaru i ove godine, posebno zbog toga jer je gradonačelnik obećao prije godinu dana da ukoliko se nešto bitno ne promijeni, da će ponovo biti prosvjed. E sad, je li se išta promijenilo na bolje? Promjena nema, znači ni onaj prosvjed nije urodio plodom, nije sjeme palo na plodno tlo, nisu čuli vapaje silovanih, ubijenih, prognanih Hrvata, Vukovarki, Vukovaraca, znači nepravda i dalje u Hrvatskoj se zatomljuje i pravosuđe mislim da ne radi svoj posao, pa moguće da bi ih trebalo podsjetiti. Dajte mi još recite, pratili ste i slučaj Kajkić, ovdje je sad Nikola kraj vas, smijenjenje nakon što je na informativni razgovor u Vukovaru pozvao, on o tome ne smije pričati, pa ću pitati vas, Đorđa Čučića, dožupana iz redova Pupovčeva SDSS-a, koji je, molim vas, lijepo rekao na upit gdje je bio 19. ili 20. 11. rekao je da je brao kukuruz na Ovčari. S obzirom ste vi ovako i čovjek koji se ne srami poljoprivrednog posla i koji uzgaja i crne svinje i tako dalje, i vrlo fina, ja sam probao to kod vas, jel se stvarno kukuruz bere krajem studenog ili je to bila očita laž zbog koje na kraju Kajkić je smijenjen? Gospodari života i smrti u Vukovaru se nikako nisu bavili tim niskoplaćenim poslovima, već ako je neko radio to, to su radili zarobljenici ili neki koji nisu bili blizu skuta samozvanih komandanata, štabova i ostalih njihovih formacija. Kako ste vi doživjeli da je Kajkić smijenjen zbog toga što je Pupovac to tražio od političkog vrha u Hrvatskoj? A zapravo je pozvao na informativni razgovor jednog od ključnih ljudi Pupovčeva SDSS-a. U prvi mah sam bio iznenađen, ali sad nisam, jer ja sam prošle godine završio na DORH-u zbog pitanja zastupničkoga kojega sam postavio, a vezano za ulogu jednoga državnog tužioca, dakle završio sam na DORH-u gdje sam dao drugi iskaz i dalje taj iskaz tamo stoji. A nisu me pozvali već dvije godine na moje zastupničko pitanje koje sam postavio vezano za ulogu Milorada Pupovca u prikrivanju nestanka i sudbine doktora Šretera. Idemo, dragi gledatelji, sada vidjeti ekskluzivu koju smo napravili zajedno sa Plavom Vinkovačkom televizijom. Danas su kamere ušle u kuću na Trpinskoj cesti gospodina Marijana Živkovića. Tamo je bila i gospođa Marta, njegova supruga. Marijan Živković ekskluzivno za Bujicu. Smetala mi je ćirilica, jer ćirilica je harala i karala ne samo Vukovar, a posebno Vukovar i mnoge naš roditelje i djecu ostali sirotinja, bez roditelja, bez sinova, bez svojih najmilija. I zašto ta sad ćirilica da bude tu kad u komunizmu, u Titovoj Jugoslaviji nikada nije bila, od kad ja pamtim, a ne samo ja, nego mnogi drugi, puno stariji, da nikad nije bila u Vukovaru. A sad da bude da je neko za inat i uz kapric i da tamo baca sol na najgoru ranu.
Pa jel to nije apsurd? Znači, tražu u meni ili da budem lud, ili da budem pametan, pa da idem, ako sam lud, iću u ludnicu, ako sam pametan, iću u zatvor. O, neka me zatvore, bit ću bliži mojim sinovima. Mislio sam čak da ću i umrijet, ubit se ne mogu, vjera mi ne donosi, niti bi to tijelo. Imam troje unučadi od tri sina, od dva, a od jednog jedan se nije ni ženio. Kako bi mogao podnijeti sramotu i žalost, mogao bi plakat, ali tvrd sam, ja mogu plakat samo za mojim sinovim, a ne znam u vašom studiju da li ja ikad smijem spomenuti kad bi došao, ili, a evo i sad što ću spomenuti, da smijem spomenuti moje sinove koji su četnici ubili, a da ja ne smijem spomenuti u sudnici u Vukovaru moje sinove. To mi je sutkinja rekla da to ne radim, da ne spominjem sinove u sudnici. Znači, vidite svijetu i narode hrvatski kako je u Vukovaru i ko nama sudi i šta nam radi. Koliko vrijedu dva mlada života, a koliko vrijedi moja i moje supruge i mog sina, trećeg, enoga bijelko ovca u Zagrebu radi, bol i tuga, ovih 27 godina, 8, da još nisam našao jednog sina. I ne znam ni di je. Molio sam dvojicu ljudi, Milanovića i Josipovića. Čak s Josipovićem sam bio u četiri oka, u Vukovaru. On je od nas 10-15, prišao k meni i sa mnom se rukovao. I ja njemu kažem, prije nek što će postaviti to, ja njemu kažem, gospodine Josipoviću, nemojte nam to raditi. U mene su dva sina poginula. A koji je ubio? Ćirilica. Nije ćirilica kao pismo, ali sve je pisalo na oni mina, na oni... Zato kažem da je ćirilica kosila Vukovar i čitavu državu i ostavila nas. Prišli su meni poslije novinari, dva, tri novinara, što je rekao? Pa ništa, smije mi se u brk. Poručio bi Plenkoviću da se dobro preispita, da metne prst na čelo i da zamisli, ne samo ja, ali ja sad kažem za sebe, da zamisli da pogleda one dvije slike mojih sinova, ali ima taki na stotine, na tisuće, koji su dali svoje živote da bi imali mlađi ljudi i mladost, neku slobodu u Hrvatskoj. Kako ja slobodu imam kad ja moram ići na optuženičku klupu, iz Zagreba ljudi dolaze i koje otkle daju podršku. Kome da dadnu podršku ako meni sutkinja jedna koja je obrazovana žena može reći u Vukovaru da ja ne spominjem svoje sinove u sudnici. Da ja šutim. Znači, treba i mene sjeći pomalo uši, glavu osjeći i da šutim još i dalje. Moji sinovi, kad bi se mogli dići i svi drugi, ne bi ostalo ovako, jer za ovakvu Hrvatsku se nismo borili. Gospodine Cule, jesmo li se borili za ovakvu Hrvatsku? Jel su sinovi Marijana Živkovića mogli uopće i pomisliti kada su išli braniti domovinu da će njihov otac doći jednog dana u situaciju kad njih ne bude, da pomišlja čak da se, eto, rekao je za novi broj Hrvatskog tjednika, vidjet ćemo kasnije reklamu, neka me objese nasred Vukovara ako sam kriv. Pa zamislite da čovjek mora na taj način govoriti, da se govori o tome da po drugi put ubijaju njegove sinove. Poznate ona stara da revolucija jede djecu, ali žalosno je to što smo mi to iskusili na svojoj koži, da mi danas skoro 30 godina od početka Domovinskog rata, da mi danas gledamo u neku budućnost sa skepsom, sa
sa nekim, mogu reći slobodno, i strahom za tu istu budućnost i zbog svega što se sada događa i ono što se događalo, jer mi vidimo danas da ponovo neke ratne trube tamo trube u Srbiji. Na čelu im je jedan od kolovođa, dakle, iz prošloga rata. Ne, ništa dobro ne očekujem. I kad vidim danas, a sad danas stvarno previše znam, da sam ostao kod kuće, možda bi mi bilo lakše, bolje, ali sad kad ovdje, sam ovdje, imam... Da, ovdje ste donijeli, zastupniče Culej, dokumente Haškog suda koji govore i dokazuju ratne zločine u Vukovaru. Međutim, hrvatsko pravosuđe, državno odvjetništvo koje je to zainteresirano za progon Marijana Živkovića, nije bilo baš previše zainteresirano za ovu dokumentaciju i da nastave progon koji Haag nije uspio napraviti kako treba niti dovršiti. Hrvatsko pravosuđe i državno odvjetništvo su rak rana pravednosti u Hrvatskoj. Na njih je više puta bilo upozorenje od same predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović u mnogim slučajevima. Dobro, ali ja ću slučaju, reći, gospodine Culej, u slučaju Živković nije se baš proslavila. Na Twitteru je napisala da je ona žalosna. Pa je li posao predsjednice Republike da bude žalosna ili da poduzme nešto konkretno, bez obzira što će neki reći da nema ovlasti? Nije njen posao da bude žalosna i vesela. Na kraju krajeva i ona je blagoslovila tu koaliciju s Pupovcem. Koalicija ko koalicija, i ona će doći cilju ka kojemu ide. Ali je činjenica da hrvatsko pravosuđe ne radi posao za koji bi trebali da rade i za koji su plaćeni. Ako ja od kuće mogu dobiti dokumente iz Haga sa brojem transkripta, gdje se vidi ko je bio prvi komandant teritorijalne obrane i štaba četničkog u Borovu selu, dakle, srpska mi truba zatrubi iz toga sela Borova. Po ovim dokumentima Haški tribunal može raditi, procesuirati, tražiti, a hrvatsko pravosuđe ne. Ako ja u raspravi, u pripremi za rasprave, koja nije trajala ni sat vremena, pronađem ubojicu, to jest onoga koji je odveo Gombović Mirka i Martinović Zlatka iz Veleprometa u Vukovaru, a odveo ih je Marko Crevar, koji je bio komandant u Negoslavcima, ako ja u roku u toj pripremi, pola sata, sat, mogu pronaći to, zašto hrvatsko pravosuđe i tužilaštvo ne može doći do ovog dokumenta? Gospodine Kajkiću, ali hrvatsko pravosuđe, odnosno državno odvjetništvo, može, recimo, kažu neki odvjetnici da je to vrlo rijetko kada se ospori sudsko vještačenje. Znači, državno odvjetništvo je pisalo žalbu na prvu presudu iz 2016. u slučaju Živković. Uputili su, to je dakle prebačeno u Pulu, jer se već unaprijed znalo da će ovo sudsko vijeće vratiti na ponovno postupanje i suđenje Živkovića, a kao argument im je poslužilo kao osporavanje nalaza sudskog vještaka temeljem kojeg je Živković oslobođen u prvom stupnju. Je li to uobičajeno? Pa nije, gledajte, sudac kao stručna osoba koja vodi sudski postupak, on sudi temeljem zakona i Ustava. Međutim, on ne može procijeniti, nije stručan da procijeni da li je osoba koja se sudi, u tom slučaju optuženik, da li je on u tom trenutku na što se obrana pozivala, da je u tom trenutku bio neuračunljiv, odnosno neubrojiv. I da nije bio svjestan radnje koju poduzima. To je obrana tako napisala i vještački nalaz i jedan i drugi koji je proveden, s tim da je ovaj drugi koji je proveden jednim većim dijelom potvrđuje ovaj prvi da on nije bio ubrojiv, su kazali da Marijan Živković u trenutku oštećenja te ploče koja vrijedi 100-200 kuna, plastične, nije bio svjestan svog počinjenja i da ne može za to odgovarati. Uvijek se sud u izricanju presude i obrazloženju presude veže i uvijek odlučuje temeljem stručnog nalaza ovlaštenog sudskog vještaka. Tako je i sutkinja i u prvom stupnju kada oslobodila Marijana Živkovića svoju presudu i oslobodila Marijana Živkovića krivnje i obrazložila da je sudski vještak rekao da on nije bio u tom trenutku svjestan tog što čini. Gospodine Kajkiću, kako komentirate riječi
Marijana Živkovića koji poručuje premijeru Plenkoviću neka se zamisli. A gledajte, ja gospodina Marijana Ivčića Marijana poznam jako dugo. Osobno smo u trenucima dok sam ja radio, dok sam bio u službi, uzeo si za obvezu i pronašao osobu koja je u to vrijeme dok je Vukovar još bio pod kontrolom hrvatskih oružanih snaga, hrvatske vojske i policije. Tog 17. rujna 1991. godine kada je on poginuo, tad su se više nije bilo škrinja, oni su se sahranjivali, od iverice su se rezali bočne stranice i tako se pravila škrinja i tu su ih sahranjivali. Ja sam pronašao i policajca koji je to evidentirao, taj događaj u Vukovarskoj bolnici i pronašao sam čovjeka srpske nacionalnosti koji je u tom trenutku bio radni vod koji je vršio sahranjivanje i on je te dane, 17. tj. 18. rujna, sahranjen na staro Vukovarsko groblje ili takozvano Švapsko groblje koje se nalazi nekoliko stotina metara od Vukovarske bolnice. Mi smo čak i bili na mjestu gdje je to bilo. Međutim, s obzirom na protek vremena i psihičko i alkoholizirano stanje te osobe koja je to vršila, teško je bilo u tom trenutku to pronaći. Tu treba puno raditi još na tome, ali ja mislim da je na dobrom tragu, samo kolege koji su preuzeli moj primjer trebaju nastaviti i doći do rješenja. Imamo još jedno pitanje koje nismo postavili, to ćemo malo kasnije, gospodine Culej, prije nego odemo dalje. Za gospodina Plenkovića, za gospodu u vrhu vlasti, za ove iz udruge, odnosno zajednice branitelja Gojko Šušak, HDZ-a, koji brane poput generala Ćosića koaliciju sa Pupovcem. Dajte da vide dva sina Marijana Živkovića. Režija, molim slike. Ovo su Marko i Nikola, sinovi Marijana Živkovića. Pa vi, Đakiću, vi Ćosiću, vi svi ostali koji branite koaliciju sa strankom koja ima u svojim redovima članove od kojih su možda neki sudjelovali u ubojstvima ovih ljudi koji muče ovog čovjeka na sudu, malo se zamislite i vi, ne samo premijer Plenković. Eto tako. Da ne bi sad ispalo samo protiv ove vlasti, ili nije protiv, nego smo mi samo pratimo činjenice. Gospodine Culej, prije reklama, Marijan Živković ispričao je kako su mu se, nakon što je pokušao objasniti Josipoviću i Zoranu Milanoviću da nije dobro uvoditi ćirilicu u Vukovar, kaže smijali su mu se. Što vi kažete? Smijali su mu se. Pa ja ne znam kako bih ja reagirao. On je star čovjek, bolestan, narušenog zdravlja načet. Eto, ja ne znam kako bih reagirao u tom slučaju. Bez obzira ko je ispred mene. I bez obzira na osiguranje ispred mene. Bez obzira na sve. Dobro. Idemo sad na reklame. Ne dopuštamo pozivanje na nasilje u Bujici, gospodine Culej. Ja nisam rekao kako bih reagirao. Dobro. Idemo na reklame. Nova ponuda za deser čekate u Westgate-u. Odlična ponuda postaje još bolja uz nova otvorenja. Westgate Home Cluster nudi sve za opremanje doma, i to na više od 25.000 kvadrata. A ne propusti istražiti i bogatu ponudu modnih brendova i veliki izbor dječjeg asortimana. Westgate, omiljeni obiteljski centar shoppinga, zabave i gastro užitaka, uskoro donosi još više iznenađenja. Vidimo se u Westgate Shopping City-u. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena, te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja, kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy. Samo u ljekarnama. Doma je vino. Hrvatski tjednik u novom broju ekskluzivno objavljuje potresni intervju s Marijanom Živkovićem. Sude mi zbog ćirilice i po drugi put ubijaju moje sinove. Otac dvaju vitezova poginulih u obrani Vukovara zavapio je do neba. Nije ovo Hrvatska za koju su pali moji sinovi. Neka i mene objese usred Vukovara. Dr. Slaven Letica za Hrvatski tjednik komentira slučaj Živković. Optužujem Kolindu, Pupovca, Stanimirovića, Milanovića i Plenkovića. Umjesto ubojicama njegovih sinova sudi se Marijanu Živkoviću.
Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Eto nas natrag u studiju Bujice. Naši gosti su Steve Culej i Nikola Kajkić. Gospodine Culej, ovdje ste donijeli neke fotografije. Ja sam na prvu pomislio da je riječ o biračima vašeg kolege Kajtazija, ali možda sam pogriješio, pa se ispričavam ako sam pogriješio. Ali dajte da vide kamere, da malo to zoomiramo. Dajte mi tu sličicu. Evo, ja ću zoomirat. A kaj je ovo? Ko su ovi? Evo, gospodin Culej će nam reći. Ovo su, nisu četnici. Ovo je nisu JNA. Podupirući vod iz Kruševca dole. Je to AB Šabac, šta je to? Nešto je došlo u Vukovar koje... I nisu Kajtazijevi birači, nisu? Ne znam, sve je moguće u Hrvatskoj. Dobro. Ali zašto ste nam to donijeli? Pa je to ispalo iz dokumentacije koju imam, koju sam dobio iz Haga. Imam toga na... Pa znači, to su, oni su isto radili agresiju na Vukovar, dakle... Jasno, sve što je stalo u voz od Požarevca do Vukovara, to se doklatarilo i do nas, do naših granica. Da. Zadržat ćemo tu sliku, pa... Gospodine Kajkiću, nisam vas pitao u prvom dijelu emisije, zapravo pitao sam vas, kao da ste izbjegli odgovor. 1. svibnja obavijestili ste ministra Božinovića o postojanju nekih masovnih grobnica u Vukovaru. Što je s time? Ne o postojanju. Ja sam mu točno poslao mailom s obzirom da je nekoliko dana prije toga na području Ovčare počelo nekako probno iskapanje s kojim ja nisam imao vezu. Osjećao sam za potrebu i prema obiteljima i poslao sam točno, temeljem onoga što sam iz Srbije donio, poslao sam točno imena oni koji su vršili zakapanje, odnosno prekapanje grobnica i vrijeme kad je to vršeno. Ne mogu vam sad iznositi, mislim, ne bilo pošteno i korektno prema tim ljudima ili ne ljudima koji su to radili, a sigurno da bi omjeli i kolege ili institucije koje bi to trebali raditi, a nisu radili u njihovom radu da se dođe do točnog mjesta. Međutim, ono što žalosti, do danas dan niko s njima nije razgovarao, znate. Nitko? Ne, evo, prošlo je 5 mjeseci s tim ljudima čija imena se spominju ovdje. Ja imam određene kontakte s njima, naravno, preko određenih ljudi. Ti ljudi se meni javljaju. S obzirom da su stekli određena povjerenja u mene, ne. Ja sam pročitao jedno pismo koje sam dobio ovdje u Bujici, gdje se vrlo konkretno optužuju neki ljudi koji neki ovdje žive, dostupni su hrvatskom pravosuđu za ratne zločine. To pismo ste mi dali u kopiji, ja sam ga ponio, nekoliko dana sam ga analizirao, povećao, sa nekim imenima sam se susrećao. Jesu li oni pozvani u policiju na razgovore, ako znate? Gledajte, naknadno, koliko znam, ne, ali sam ja neke od njih, s njima od njih razgovarao i jedan dio razgovora koji se ovdje spominje, koji taj skriptor spominje, su oni meni i naveli. Radi se o 19, to jest o 20 osoba. Po mojim saznanjima, njih 17 živi u Negoslavcima i u Vukovaru. Odgovornih za ratne zločine. Da, ali vidim da se tu spominje i izvjesni Đorđe Čurčić. A ja ću sad nešto spomenuti, s obzirom da nisam imao priliku... Nije izvjesni, nego je to dožupan iz redova SDSS. Pa gledajte, Đorđe Čurčić vrlo dobro zna da ja znam šta je on tamo radio. Đorđe Čurčić se tereti za ozbiljna i teška kaznena djela ratnog zločina, zato postoje svjedoci. I na slobodi je. A slušajte. I dožupanje. Slušajte, o tom potom. Ja nisam taj koji... Rekao bi Đakić, političko samoubojstvo bilo bi raskinuti koaliciju s takvima. Kada bi netko, vi ste primili to pismo, ja sam ga uzeo, ja više nisam, trenutno sam suspendiran, nemam ovlasti, ali ja sam to analizirao, pročitao i čak mislim da znam tko je to i napisao po uvećanom potpisu, ali služba obavještajna, civilna, vojna, DORH, je treba od vas izuzeti to pismo, dobro ga obraditi, analizirati. Ja, ja moram reći vašim gledateljem, dobro ga obraditi, to ste vrlo dobro znao, on je bio policajac, pa vrlo dobro zna, dobro ga obraditi, pripremiti, pozvat skriptora, dat mu da isti ili sličan sadržaj napiše na drugom papiru, vještači potpis
i vještačiti rukopis. Ako se utvrdi da je to skriptor, ispitati ga na okolnosti nalogom DORH-a, na okolnosti koje je napisao, jer on je potencijalni svjedok. Da, ali oni se bave Marijanom Živkovićem. Oni se ne bave ovim stvarima. A onda Andrej Plenković ne smije više lagati. On laže. On konstantno govori, mi ćemo procesuirati, mi radimo, on ne radi. Jer gledajte, ovo je bilo prije nekoliko mjeseci u vašoj emisiji obavljeno. Niko vas nije pozvao, to jest niko vas nije zvao, nije došao po to. Morao je doći po to. Što vi mislite, Culej, s obzirom na sve ovo što smo čuli, s obzirom na slučaj Živković, sve ovo, treba li se u Vukovaru održati prosvjed ili ne u 10. mjesecu? Ma ja bih najrađe u Vukovaru održao jedan okrugli stol svih onih koji nešto znaju i pozvati one koji o tome bi trebali odlučivati, nek sjede iza nas ili ne gledaju preko ramena, mi da svi dođemo sa svojom dokumentacijom koju imamo i s koje se može naći da je Marko Crevar na Veleprometu sa ovakvom ceduljom odveo dva hrvatska branitelja u nepoznatom pravcu. A gdje je taj Crevar sad? Gdje on? Crevar je, evo koliko sam ja pronašao, u Sremskoj Mitrovici, vodi se postupak protiv njega, ratni zločin protiv ratnih zarobljenika MK i DG, jedan je moj prijatelj, ovaj DG, koji su kao bivši pripadnici rezervnog sastava Zbora narodnog grada mučeni od njega. Ovdje on se za prebijanje procesuira, važno, a ovdje je dokumenat da je odveo dvojicu u nepoznatom. Važno da Vučić kaže da ne treba dati odštetu hrvatskim logorašima i onda je još bezobrazan. Već je dva puta u manje od tjedan dana napao nezavisnog predsjedničkog kandidata doktora Miroslava Škoru, zapravo jedinog kandidata koji inzistira na isplati ratne odštete Hrvatskoj i obeštećenju naših logoraša, isto tako i da se riješe ti nestali, ne na teatralan način, nego na stvaran, konkretan način. Ni u Njujorku, gdje je bila godišnja skupština UN-a, Vučić se nije suspregnuo pa da ne napadne doktora Miroslava Škoru. S jedne strane, vidjeli smo Škoru i u Vukovaru među Vukovarcima gdje je lijepo dočekan. S druge strane, zbunjujući potez hrvatske predsjednice koja se u tom istom Njujorku dok je Škoro bio sa Vukovarcima našla sa ministrom, namjerno ću reći, inostranih poslova Srbije, Malim Slobom, odnosno Ivicom Dačićem. Pogledajte prilog. Nezavisni predsjednički kandidat dr. Miroslav Škoro, unatoč namještenim i kontroliranim anketama, u stvarnosti stoji mnogo bolje od dva ključna protukandidata, Milanovića i Kolinde. Pokazala je to i premijera Sedlarova filma o samoubojstvima hrvatskih branitelja 3069, koja je ovog ponedjeljka održana u Vukovaru. Ja bih želio pozdraviti svog dragog prijatelja koji se odazvao pozivu da dođe ovdje, a to je kandidat za predsjednika Republike, gospodin Miroslav Škoro. Vukovarci Škoru cijene zbog jasnih poruka koje je uputio srbijanskom predsjedniku Aleksandru Vučiću. Bude li izabran za predsjednika, od Srbije će tražiti isplatu ratne odštete, obeštećenje naših logoraša i istinu o nestalima. Zbog toga ga je Vučić oštro napao, prvi puta prije tjedan dana. Ja bih volio da sam od brojnih predsjedničkih kandidata čuo nešto što se tiče budućnosti. A onda u stvari shvatite da se sve tiče toga kako bi nekakav mrski Vučić doneo na jednom velikom tanjiru svoju i glavu Srbije za sve što se zbivalo u prošlosti, pa ćemo onda da budemo dobri i moći ćemo da sarađujemo. A za saradnju u budućnosti očigledno da mnogi nisu ni zainteresovani, jer ih budućnost bez prošlosti onakve kakvu oni žele da vide, donete na tanjiru, takve budućnosti neće ni biti. Dr. Škoro je u Vukovaru spremno odgovorio umišljenom srbijanskom predsjedniku. Možete li prokomentirati napad Aleksandra Vučića koji vas je prošli tjedan prozvao zato jer tražite prava za naše logoraše, ratnu odštetu i rješavanje ostalih otvorenih pitanja? A čujte, gospodin Vučić je u toj nekoj svojoj izjavi pozivao se na budućnost. Ono što ja zasigurno znam je da ljudi koji nemaju baš čistu prošlost često se pozivaju na budućnost i žele vrlo brzo u nju stići.
ja mislim da opet te nekakve budućnosti bez čiste povijesti nema, što god gospodin Vučić govorio. Kada bude spreman doći u tu budućnost, ja ću ga tamo čekati s istim mojim zahtjevima koje sam iznio prije nekoliko tjedana. Škorin odgovor Vučića je ozbiljno uzrujao, pa se na njega ponovno obrušio iz Njujorka. Škoro je rekao da ja stalno pričam o budućnosti zato što imam problema da se setim prošlosti. Ali da će uvijek u budućnosti njegovo pitanje da me čeka u mojoj prošlosti. Što se tiče o Škora, ja se Škoro zove? Škoro. Taj pevač, da li je već, jeste. Dakle, da kažem tom stručnjaku nešto. Mora malo da pročita, ne mora da se trudi da čita Karla Jaspersa, suviše je obimno štivo, ali može i manje obimne i manje dobre knjige iz psihologije, da zna da o budućnosti uvijek pričaju oni kojima je čista prošlost. A inače, o budućnosti najmanje pričaju i na prošlost se vraćaju oni kojima je savjest nemirna i koji imaju nešto da operu iz prošlosti. Što se Srba i Srbije tiče, malo toga imamo šta da peremo. Nismo mi anđeli ni sveci. Da li je bilo naših grešaka, da li je bilo naših ljudi koji su činili zločine, sve jest. Nismo mi anđeli i sveci. U odnosu na njih, i anđeli i sveci. I nismo mi pravili Jasenovac nego oni. Škoro Vučiću ni drugi puta nije ostao dužan. Meni ne trebaju knjige iz psihologije da bih analizirao Vučića. Dovoljno je pogledati činjenice iz prošlosti, a među njima i fotografije. One uvijek govore više od 1000 riječi, a zaključak koji se nakon ove fotografije nameće samo je jedan. Bolje biti pjevač ili bilo što već nego dostavljač kod ratnog zločinca. Na godišnjem zasjedanju Opće skupštine UN-a u Njujorku bila je i Kolinda Grabar-Kitarović. Jedan od ključnih sastanaka koji je održala bio je onaj sa srbijanskim ministrom vanjskih poslova Ivicom Dačićem. Suprotno tvrdnjama iz ureda predsjednice, s malim slobom Kolinda se nije našla nimalo slučajno, što potvrđuju i snimke iz Njujorka. Njezin susret s Dačićem trajao je barem 3 puta duže od susreta s nekim drugim dužnosnicima, s kojima se pohvalila na Facebooku. U svakom slučaju Kolindino licemjerje sve očitije. Dok Škoro ide u Vukovar i napada ga Vučić, ona se u Njujorku druži s velikosrbinom Ivicom Dačićem, jer je to dobro za njezinu međunarodnu karijeru. Gospodine Kajkiću, priopćili su iz ureda predsjednice, ja ću biti profesionalan, da se slučajno na hodniku vidla sa Dačićem. A kad ono, mi objavili sad snimke, da to nije bilo na hodniku, da nije bilo slučajno, a znate, njen susret s Dačićem trajao je 3 puta duže nego slučajni susret sa Mike'om Pence'om za potrebe samo predsjedničkog selfija. Ma gledajte, mi smo već navikli da iz ureda predsjednice dolaze oprečne informacije, da često učini jedno, pa kad vidi da je to štetno za njezinu kampanju ili njezinu političku budućnost, ona to često mijenja. Ali bi ja još nešto dodao ovdje. Budite sigurni da Vučić, on kontrolira sve obavještene službe. Vidim, on je na pamet znao ja vam, svaku Škorinu riječ. Ja ću vam sad nešto reći. Ja sam u zadnjih par godina jako puno vremena proveo u Srbiji, baveći se nekakvim svojim radom i crpio puno informacija od određenih različitih institucija. Pa ću vam reći ovo. Njegove obavještene službe, a ima ih 3, sve su podređene njemu. I budite sigurni da on nije bez razloga napao predsjedničkog kandidata Miroslava Škoru. Zašto ne napada Kolindu? Pa zato što mu te službe koje mu daju svakodnevno briefing informacije govore zasigurno da je Miroslav Škoro trenutno kandidat koji najbolje stoji, a očito mu takav kandidat ne odgovara s obzirom da mu je prioritetno postavio nekoliko pitanja koja mora riješiti da bi ispunio svoj cilj pristupanja EU. A već ste vi sad spomenuli da je to ratna odšteta, rješavanje statusa naših logoraša, pronalazak nestalih i procesuiranje ratnih zločina. Gospodine Culej, u odgovoru Vučiću, kojeg je zapravo Vučić je Škoru spomenuo 4 ili 5 puta, uopće neću komentirati hrvatske medije koji su to zatajili i koji televizije ne puštaju ovu snimku, ali ja je puštam pa da naši gledatelji budu informirani, a ne plaćate tamo pretplatu pa vas lažu. Kaže doktor Škoro, bolje biti pjevač nego dostavljač ratnog zločinca. Možete mi to komentirati? Pa po slici na kojoj Vučić nosi Jelenka, gajbu piva,
A on je tamo obični mali miš. U žutom sakojiću, malo, malo onako, znate, ala Ana Brnabić sako. Znači, on je bio mali miš 91. a sad se pretvorio srpskog lava. To je se kad daš mišu da postane lav, ko će ga više ugasiti. Ali dobro, ali kako ovaj vaš suborac Haradinaj, kako on, mislim, brat po oružju vaš, on kaže za ovog, pa neću Kopile komentirati. Ma šta uopće komentirati? Učenike Dobrice Ćosića i ostali. Eto, Haradinaj ne komentira, a sa malim Slobom se neko drugi fino pozdravlja, ljubi i grli. Pa kad idete na izbore, vodite računa o tome, dragi gledatelji. Vidjeli ste u Vukovaru ovacije za doktora Škoru, ali smo mi pitali i savjetnika predsjednice, gospodina Antu Deura, kako komentira te ovacije, i bio je vrlo bijesan. Slijedi upit kolegice Mateje Jozeljić, Anti Deuru, koje je, eto, sami ćete prosuditi, reagirao na jedan specifičan način. Ja bih želio pozdraviti svog dragog prijatelja koji se odazvao pozivu da dođe ovdje, a to je kandidat za predsjednika Republike, gospodin Miroslav Škoro. Ispričavam. Može jedno kratko pitanje za vas, gospodine Deur? Kako komentirate današnje ovacije koje je nezavisni predsjednički kandidat Miroslav Škoro dobio u Vukovaru? Tu smo, ne bi uopće, ručavamo, stvarno nije korektno. Ali, mislim, šta nije? Ajde, reci, šta nije? Nije nekorektno. Nekorektno je vrlo. Okay. Nije ovdje stvar u kandidatu, svako ima pravo se kandidirati. Uopće ne želim to dovoditi u pitanje i to je... A kako komentirate ovak? Pa ne bi, uopće... Svako ima pravo na to što radi u životu i treba poštivati se u životu. Ne znamo je li na meniju bilo kiselo zelje, ali po faci bi se moglo reći. E sad, gospodine Kajkiću, dajte da nam režija za kraj pusti jednu fotografiju sa Vinkovačkih jeseni. Na kavi ste vi, moj drugi gost, gospodin Culej, ili prvi, svejedno kojim redom. Dajte režija, dajte fotografiju. Ono je tamo Culej, ono tamo je, ja mislim da je ono doktor Miroslav Škoro, sad će to otići u odzum, ja mislim da ćemo vidjeti cijelu fotografiju. Nisam siguran, ali je siguran sam, I sad vidimo ovdje Facebook aktivista Dragu Miličevića i vidimo Nikolu Kajkića. Gospodine Kajkiću, odakle vi sa doktorom Škorom? Pa gledajte, ja sam sa gospodinom Škorom prijatelj i one ideje koje on kao predsjednički kandidat iznio, promjena Ustava u određenim dijelovima s kojima se ja u potpunosti kao pravnik i kao hrvatski branitelj i kao otac troje djece, kao čovjek koji živi i sa obitelji ovdje i zalažem da bi nam svima bilo bolje. One ideje koje on govori, koje predlaže i koje su nužne da bi nam svima bilo bolje, zasigurno. Ja to poštivam i ja se slažem da je to nužno što trebamo promijeniti da bi nam u budućnosti svima bilo bolje. Dobro. I upravo iz tog razloga sam ja došao tamo i bilo mi je drago što sam mogao biti i domaćin. Gospodinu Škori, bio sam i na prosvjedu 204. brigade, pozdravili smo se, razgovarali smo, da pače i... Ovo nije jedini pljesak, mi ga vrtimo, ali još je nekoliko. Ma naravno, bilo je više pljeska. 300 ljudi je sigurno u Vinkovcima za tih sat vremena došlo i slikalo se s njim. Ja nemam problem da ja kažem da ja podržavam gospodina Škoru, da je to moj izbor za predsjednika i
u svakom trenutku, u svakom slučaju, kako ja budem mogao pomoći na bilo koji način, ja osobno i moja obitelj, ja ću podržati pomoć kandidaturu i izbor Miroslava Škore za budući predsjednik. Ali naš dragi prijatelj i drugi gost Cule je u malo nezgodnoj situaciji jer je u HDZ-u, a i on je na kavi sa Škorom. Onda vas novinari pitaju, pa kažete da imate svog kandidata, pa vas pitaju je li kandidatkinju ili kandidata, pa vi kažete kandidata. E sad, ja znam da ste pili kavu, da ste rekli da nije bilo baš ni šećera, da je bila gorka, ali... Ne. Otkud vi sa Škorom? Kava je gorka, komentar na gorku kavu je bio od jutros, jer ne mogu proći hodnikom, a da me novinare ne pitaju kako je Škoro. Pa kažem, dobro je, samo je malo mu kava bila jutros gorka. Ne znam šta će me sutra pitati. Kako će biti nakon izbora Škoro, šta mislite, nakon 12. mjeseca? Pa, prema ovome pljesku ja znam kome Škoro odgovara kao predsjednički kandidat i znam ko će za njega glasati zbog njegovih prijedloga i onoga što planira provesti, ali o tom potom, polako. Gospodine Culej, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala i gospodinu Kajkiću. Namjerno vas nisam pitao o čemu ste razgovarali 40 minuta s Andrejom Plenkovićem. Rekao mi je Kajkić, a ja sam poznat po velikoj diskreciji, da je spominjao i Kajkića i mene. Je li istina to? Kad se razgovara, puno je tema da bi se došlo do istine. Jesmo bili tema Kajkić i ja? Neću vam otkriti. Dobro, Kajkiću, smijete se, ali... Vojna tajna. Pa imamo mi i druge izvore, nije Steve jedini izvor. Iako je Steve naš prijatelj, ja u ovim trenutku, evo na kraju, isto bih htio zahvaliti se Steve-u kao prijatelju. Stvarno, od početka kad sam ja došao na predmet ratnog zločina i nakon što mi se dogodilo i ovo kod nas i ono u Srbiji, Steve me svaki puta nazvao i dao podršku i pružao pomoć. Tako da, to je bilo i za očekivati od prijatelja prema prijatelju i zato mu hvala. Ali gledajte, nije Steve Culej bez razloga u našoj izbornoj jedinici dobio 10.000 preferencijalnih glasova. Dva puta. I Andrej Plenković i Davor Božinović, oni koji vode HDZ, bi se trebali zapitati dobro zašto je to tako. I još nešto. Moram vam to reći. Ljudi koji vode danas HDZ u našoj županiji, svi, znači njih 5 da stane na listu prvi, neće dobiti preferencijalnog glasa koliko ih je dobio Steve Culej. Zapamtite to. Hvala lijepa i Kajkiću i Steve Culeju. Za kraj da vidimo još jedanput, ovo je iznimka, ali moramo vidjeti naslovnicu Hrvatskog tjednika. Ona govori više od 1000 riječi, vrlo je potresna. Sutra možete diljem Hrvatske kupiti Hrvatski tjednik. Isto tako sutra u četvrtak... 26. rujna u 20 sati u Centru za kulturu Trešnjevka biti će velika premijera Dujmovićeve nove predstave, mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dođite sutra u 20 sati u Centar za kulturu Trešnjevka, a vi koji ste u Splitu imate priliku za premijeru Sedlarova filma o samoubojstvima hrvatskih branitelja 3069. U 20 sati u velikoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu je premijera Sedlarova filma. U 18 sati, 2 sata ranije u Sinju, dan kasnije u petak, premijera je u Vodicama u 17.30 i u Šibeniku u 19.30 sati. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Poseban pozdrav svima u Vukovaru, a naročito gospođi Marti i našem Marijanu Živkoviću. Doviđenja.